Zelina je naša navek puna čaša, a u Zelini pjenušci idemo prvo kod obitelji Puhelek Purek, kod Stjepana Puheleka. U toj obitelji su dvije kraljice Zagrebačke županije, Ivana i Nataša, a Ivana je i zamjenica gradonačelnika i ujedno radi u Zavodu za vinarstvo, znači stručnjakinja. Pjenuša se zove Kraljica, to je vjerojatno kraljevina u tom pjenušcu. Upravo zato što je od naše autohtone sorte Kraljice Prigorja, a kao što ste sami rekli, ja i sestra smo bile vinske kraljice Zagrebačke županije, pa eto, logički je bilo da će se naš proizvod, pjenušac od kraljevine, nazvat Kraljica. A sada iz Zeline na Plešivicu. Franjo Kolarić, pjenušac, kažu stručnjaci, odličan je, ali on je još na održavanju. On je još na odležavanju, treba nekakvih 6 mjeseci, sad je trenutno godinu dana u boci. Ja bih ga još zadržao nekakvih 6 mjeseci u boci, naravno treba ga degažirati i onda 6 mjeseci u boci da se on ustabili. I naravno treba ga onda plasirati i kušati. Bijela baza je bila znači Silvanak zeleni 50% i graševina 50%. U roze bazi sivi pino i crni pino. I dalje Plešivica, Zdenko Šember. To su dva pjenušca. Znači ovaj bijeli koji radimo rađen je od 50% šardoneja, 40% bijelog pinoa i 10% naša autohtone sorte žutog plavca. I ovaj sad trenutno koji je, to je iz berbe 2013. A inače u pripremi je još jedan pjenušac. To je pretprošle godine napunjen, on će iti za 4 godine van, znači 4 godine će odležavati, on je rađen samo od šardoneja, znači blanc de blanc. A za Božić i za Novu godinu mnogi će otvoriti i pjenušac obitelji Tomac. I to s razlogom. Kada smo ulazili u Europsku uniju, onda se služio upravo taj pjenušac, kao ocjenjen vjerojatno kao najbolji u Hrvatskoj. Obitelj Tomac inače prošlu godinu je preživjela jako dobro, dok su ostali vinari bili jako razočarani sa vremenskim prilikama. Za proizvođače pjenušaca to nije bila loša godina. 2014. godina je stvarno bila jedna od najzahtjevnijih. Tako da smo se namučili u vinogradu i na kraju smo dobili jako dobro bazna vina za pjenušce. Može se reći da je to vrlo usporedivo sa vinima baznima koji su u šampanji koja je najpoznatija po šampanjcima. Znači relativno visoke kiselost, umjereni sladori i poslije toga se dobije vino koje je vrlo svježe, elegantno i dobra baza je za odležavanje 3, 4, 5 ili duže godine. Tako da evo, mi smo od prošle godišnjih vina više od 90% vina okrenuli u pjenušce. I imamo jedan pjenušac koji je možda najposebniji, a zove se pjenušac Tomac Amfora. On je potpuno drugačiji od svih drugih zbog toga jer je rađen od vina koja su prošla dugu maceraciju koja se odvijala u gruzijskim amforama. Po tome smo prvi na svijetu koji smo radili taj tip pjenušca, a sada vidimo da vrlo poznata imena iz regije Šampanje su se odlučile jedan dio svojih vina raditi na taj način, nakon što su imali prilike kušati taj naš pjenušac. I dalje Plešivica. Robert Braje, od ove godine i pjenušac. Na osnovi baze 50% crni pino, kao najbolje sorte koje uspjeva ovdje na Plešivici i jedna nova baza gdje smo malo eksperimentalno išli, sivi pino. I ovime završavamo ovu predbožićnu pjenušavu priču. Pjenuši će se otvarati i za Božić i za Novu godinu, a čuli ste tko sve ima blizu Zagreba pjenuša.